nas ponovno u našoj kuhinji u kojoj se već krčka jedno pravo zimsko moćno jelo, a to je gulaš, uz koji ćemo mi danas poslužiti njoke od bundeve. Sve namirnice za izradu njoka su na stolu. Ja ovdje imam muškatnu bundevu, možete koristiti Hokaido ili bilo koju drugu, brašno, malo parmezana, sol i jaje. Za njoke nam je potreban pire od bundeve koji ćemo napraviti od pečene bundeve. Znači, bundevu ćemo ispeći na 200 stupnjeva nekakvih pola sata, a sada za početak ćemo ukloniti sjemenke i izdubiti unutrašnjost. Evo, spremne za pečnicu, koštice nemojte baciti, lijepo ih osušite, samo ih rasprostrite na papir za pečenje i možete ih onda ispeći u pečnici isto kao grickalicu ili ih na proljeće bacite u vrt i niknut će možda i koja bundeva. Bundeva je pečena i lijepo je omekšala, ostavila sam ju da se ohladi jer nam za izradu njoka treba hladan pire. I sad će naš Kenwood OK mix zamijesiti savršeno tijesto za njoke. Pomoći suknica. Da. I još svježi čuti. Da. K-mix je zamijesio lijepo tijesto. Ja sam dok je on mijesio dodala koju žlicu brašna, jer ovo tijesto je samo po sebi ljepljivo. Tako da to procijenite sami kad budete mijesili koliko ćete mu još dodati brašna. I sad krećemo sa izradom njoka. Tijesto sam još malo promijesila rukama i sada ću ga podijeliti na jedno 4 dijela, raditi valjke i rezati njoke. Thank you.
Dio njoka ću provući kroz ovu grubu stranu ribeža kako bi dobili malo utore po svojoj površini i na taj način će se gulaš ili tišug bolje upiti i obložiti njoke. Ribež nije originalna opcija za taj postupak. Postoji jedna mala napravica, drvena, izrezbarena, kroz koju se nježno provuku njoki, ali s obzirom da je ja nemam, snaći ću se ovako. Sve je na stolu i sad je vrijeme za uživanje. Njoke sam malo zavila već sa šugom da se onako obloži i da se ne slijepe. I sad ću evo servirati i probati. Vrijedi apsolutno svakog truda. Probajte. Vidimo se za tjedan dana.